Znači, ja sam Teo Giljević, predsjednik sam povjerenstva za rad po pritužbama. Kao što ste čuli, ovu konferenciju smo za medije sazvali smo znači, sa Odborom za ljudska prava i prava nacionalnih manjina, koje je naše matično saborsko tijelo i koje prati naš rad, jer smo zapravo shvatili da široj javnosti, da šira javnost uopće nedovoljno je poznato da postoji tijelo koje provodi građanski nadzor za rad po pritužbama, da postoji jedno neovisno tijelo čije je članove imenovao Hrvatski sabor, te da postoji tijelo na koje građani mogu računati da će kontrolirati rad policije, da će utvrditi da li je bilo ili nije bilo propusta, te u svakom slučaju postojanje samog takvog tijela jača i povjerenje građana u rad policije. Što se tiče povjerenstva, znači povjerenstvo, tj. Građanski nadzor nad radom policije postoji malo, nešto više od 10 godina. Mi smo jedno sasvim novo tijelo u odnosu na prethodno povjerenstvo koje se sastojalo od 3 člana, 2 su bili predstavnici javnosti i jedan je bio član policijski službenik. Ovo tijelo se sastoji od 9 članova predstavnika građana. Kako su zapravo, tko su članovi povjerenstva, znači to smo sve ljudi koji se u svom stručnom radu dugi niz godina bavimo pitanjem policije, ali isto tako i pitanjem zaštite ljudskih prava. Tako da među nama ima i sveučilišnih profesora, isto tako imamo i umirovljenog odvjetnika, umirovljenog suca, umirovljenih 4 umirovljena policijska službenika. Potpredsjednik našeg povjerenstva je i umirovljeni predavač na policijskoj akademiji, tako da ukratko članovi povjerenstva su ljudi različitih profila, koji su znači i pravnici i kriminalisti i politolozi koji se bave pitanjem nadzora nad radom policije, ali isto tako i zaštite ljudskih prava i imaju dugogodišnje iskustvo po tom pitanju. E sad, nakon što smo započeli s radom, znači početkom 2020. godine, sadašnje povjerenstvo dočekao je veliki broj neriješenih predmeta iz ranijih godina, znači dok povjerenstva nije bilo, znači preko 5 godina nije funkcionirao građanski nadzor nad radom policije, te su upravo zbog toga veliki broj pritužbi, preko 500 pritužbi građana je ostalo neriješeno. Što se tiče našeg rada, čisto uvodno, znači uz nove predmete koji nam pristižu, riješili smo 75% starih predmeta, te očekujemo da ćemo tijekom ove godine, tijekom posljednje, koja je ujedno i posljednja godina našeg mandata, uspješno riješiti sve predmete, kako ove stare naslijeđene predmete, tako i nove predmete, tako da čisto sljedeći sastav povjerenstva, znači ne dočekaju zaostaci kao što je bilo u našem slučaju. E sad, pitanje kako se građani mogu pritužiti na rad policije. Ono što je važno istaknuti kad govorimo o povjerenstvu, znači građani se ne obraćaju direktno povjerenstvu. Ukoliko građanin smatra da su djelovanjem ili propuštanjem djelovanja policijskog službenika u primjeni policijskih ovlasti povrijeđena njegova prava, ima pravo podnijeti pritužbu Ministarstvu unutarnjih poslova u roku od 30 dana. Pritužbu razmatra načelnik policijske uprave u kojoj je raspoređen policijski službenik na kojeg se pritužba odnosi, te će policijska uprava, znači po zakonu je dužna odgovoriti u roku 30 dana. Ukoliko je građanin nezadovoljan obavijesti koju dobije od
policijske uprave, može se dalje žaliti, kome se dalje žali, žali se drugom stupnju. Drugi stupanj je služba za unutarnju kontrolu Ministarstva unutarnjih poslova. Tek ukoliko je građanin i dalje nezadovoljan odgovorom koji dobiva od MUP-a, može, kako zakon o policiji kaže, izraziti nezadovoljstvo i u tom slučaju tek predmet dolazi na povjerenstvo. Čisto da zaključimo, znači povjerenstvo je tijelo trećeg stupnja, te tek kad prođu sve instance, građani se, to jest predmet dolazi po nama, kod nas na postupanje. E sad, nešto bih rekao malo vezano za to jest analizu postupanja povjerenstva. Ako želite, znači građani mogu vidjeti uopće kako se pritužiti na web stranici Ministarstva unutarnjih poslova. Postoji podstranica pritužba na rad policijskog službenika i tu je objašnjeno. Isto tako postoji podstranica povjerenstva za rad po pritužbama. Tu je objašnjeno, tu su ukratko i podaci o članovima povjerenstva, ali isto tako je pokazan šema postupka po pritužbi te naša izvješća koja podnosimo Hrvatskom saboru. E sad, što se tiče malo analize postupanja povjerenstva, znači u protekle 3 godine povjerenstvo je riješilo ukupno 400, kao što vidite na ekranu, ukupno je riješilo 444 pritužbe. Povjerenstvo pritužbu građana može ocijeniti utemeljenom. Šta znači utemeljena? Ako su svi navodi iz pritužbe, znači ocijenjeni utemeljenim, onda je utemeljena. Djelomično, znači ako je potvrđen samo dio navoda, neutemeljena, ako nije ništa iz pritužbe potvrđeno ili ne potvrđena, ako se zapravo ne može utvrditi šta se desilo, znači postoji primjerice iskaz različit građanina i koji se pritužuje i policijskog službenika, a ne postoje svjedoci i na drugi način se ne može utvrditi. E sad, vezano za znači, postupanje povjerenstva, mi smo u 58 predmeta, odnosno nešto malo više od 13 predmeta, utvrdili da je pritužba građana u potpunosti osnovana. Znači, donijeli smo odluku da je pritužba utemeljena. U 61 predmetu smo donijeli odluku da je pritužba neutemeljena. Znači, ukupno ako pogledamo nešto malo manje od 27% predmeta koji dolaze na rješavanje povjerenstvu, utvrdili smo da postoje određeni propusti u radu policije koji su doveli do kršenja ljudskih prava i sloboda. Što se tiče znači neutemeljenih odluka, mislim, treba odmah reći, većina predmeta koji dolaze pred povjerenstvo, znači gotovo 58% smo ocijenili kao neutemeljeni. Tako da velik broj predmeta je neosnovan, ali isto tako vidjeli smo znači, da oko 27% predmeta gdje je utvrđeno da postoje određeni propusti. Također, za dio predmeta smo donijeli zaključak o obustavi. Šta to znači? Naprosto podnositelj pritužbe nije dočekao pravorijek, nije dočekao odgovor. Zašto je to tako? Pa to je tako zato što se dio građana čeka na odgovor preko 10 godina. Znači, mi rješavamo pritužbe još od 2013. godine, obzirom da tijelo nije postojalo preko 5 godina, tako da nije imao tko riješiti. Što se tiče sljedećeg pitanja, na šta se zapravo građani najčešće pritužuju? Mi smo napravili malu analizu ovih 444 predmeta koje smo riješili i šta je, do čeg smo došli. Najčešće se pritužuju građani na postupanja vezana uz promet, vezana uz kriminalističko istraživanje, neriješene imovinsko-pravne odnose i nezakonito i nepravilno ophođenje prema građanima. Ako, čisto kad pogledamo
naše odluke, naše utemeljene i djelomično utemeljene odluke, mi smo znači, našli da je, što se tiče kriminalističkog istraživanja, u 32 predmeta smo utvrdili da su postojali određeni propusti u radu policije. Čisto da malo pojasnim šta to znači kriminalističko istraživanje, kakva je ta, koja je to vrsta povrede. Znači, građani se između ostalog žale da im je bilo onemogućeno podnošenje kaznene prijave, da policija nije nedovoljno, da je policija nedovoljno poduzimala mjere i radnje s ciljem utvrđivanja svih bitnih okolnosti, da nisu ispitali primjerice sve svjedoke, prikupili obavijesti, prikupili sve tehničke snimke i tako dalje, da nije proveden očevid ili primjerice da nije podneseno posebno izvješće državnom odvjetništvu. Što se tiče postupanja vezana za promet, zapravo u većem broju predmeta gdje smo utvrdili određene propuste, šta smo zapravo, o čemu se tu radilo, često zapravo se radi o prometnim nesrećama i zapravo građani se žale da očevid nije pravilno napravljen, da nisu prikupljeni svi fizički dokazi, da nisu ispitani svi svjedoci ili tako dalje. Također građani se žale i na narušavanje javnog reda i mira. Kod te vrste povreda, znači građani se žale da policija nije reagirala na njihove dojave zbog buke, da nisu evidentirali telefonske razgovore, da nisu obavili razgovore sa susjedima ili da nisu adekvatno reagirali na dojave o narušavanju javnog reda i mira. Također, građani se između ostalog žale i na nepravilno ophođenje policijskih službenika, da su u postupanju policijski službenici bili bezobrazni, da se nisu iskazali, da se nisu predstavili, da nisu pokazali broj značke i tako dalje. E sad, ovo su zapravo najčešći predmeti. Znači, jedno je promet, drugo je kriminalističko istraživanje, a treće je narušavanje javnog reda i mira i četvrto je znači nepravilno ophođenje policijskih službenika prema građanima. Ali također voljeli bismo istaknuti i neke primjere, neke predmete koji se možda ne ponavljaju toliko učestalo, ali isto tako je važno istaknuti ih upravo zbog njihove težine i osjetljivosti. Primjerice, imali smo dio predmeta vezan za uporabu sredstava prisile, tako da recimo u jednom predmetu gdje smo donijeli odluku da je pritužba utemeljena, našli smo da su policijski službenici upotrijebili sredstva za vezivanje prilikom uhiđenja i dovođenja na sud bez postojanja opravdanog razloga, znači bez postojanja opravdanog razloga za primjenu sredstava prisile. Također, dio predmeta imamo u kojima se građani pritužuju na neadekvatne uvjete u pritvoru, tako da tu smo zapravo u tim predmetima često i utvrdili da zaista je pritužba utemeljena. I još ono što bi istaknuo, isto tako vezano za javna okupljanja, građani se žale da je upitno, naročito kad govorimo o navijačima, odnosno javnim okupljanjima vezano za odigravanje sportskih natjecanja, građani se pritužuju da je upitno na koji su način policijski službenici identificirali ih kao dio navijačke skupine, da je upitno na koji način zapravo policijski službenici postupaju prema maloljetnicima i mlađim punoljetnicima, da li postupaju posebno osposobljeni policijski službenici ili netko drugi. Evo, ovo je ukratko od mene vezano za povjerenstvo. Stojim na raspolaganju za sva pitanja. Prezentacija je dostupna svima, tako da ako neko treba, isto tako može dobiti i primjerke iz printane prezentacije.